Dobar dan, hoćete se predstaviti? Namaste. Ime? Moje ime je Ljubav. Iz? Ljubav, iz centra Ljubavi. I gdje ste ovo? Ja sam u Ljubavi. A Google bi rekao... Ima li neka lokacija pod tim imenom? Ti se baviš jogom? A, možda. Znamo se. I priliku da jogiramo zajedno. Kod nas u parku Ravne 2. Ja znam nešto. Malo nešto znam. Ne znam. To? Namaste. I kod nas u parku Ravne 2. Sada dolazim i pripremam svoj drugi dom za novu sezonu ljubavi, joge. Šta još? Šta više ima od toga? Prošlogodišnje iskustva. Tražim riječ, ako može jednom riječu da se objasni. Opet ljubav. Ne znam. Ne znam, nepismena sam, nemam riječi, nemam vokabular. Totalno sam odvijek. Preporuka? Preporuka. Znači, ovo mjesto je moja ljubav. Ovo mjesto je moj drugi dom. Ovo mjesto morate vidjeti, pomirisati, dotaći. Samo sjest na ovu travu i biti. Svi, bar jednom u životu. Ali kada dođete, znam da ću vas ponovo pozvat i znam da ćete se ponovo vraćati, isto kao ja. Šta vi nama stavljate ovdje, ovu travu i ovu zemlju i, ove, i ovaj zrak? Čime nas mamite? Hvala Semire, hvala cijeli tim za ovu ljepotu koju ste nam napravili. Hvala što već 15 godina vjerujem. Hvala meni jer vjerujem i hvala što se osjećam kao jedan od ambasadora ovog prelijepog prostora. Hvala što imam priliku da u ovom svom životu budem dio ovog projekta. Eto. Divno, šta reći, koju posluku porati poslali smo? Koju poruku poslati? Dođite i volite.